Ne možeš otići za Nizozemske, a da nemaš neku fotku s vjetrenjačama. Evo, ja sam pronašao gdje ju naći i kako doći do tamo. Samo 20 minuta ti treba autobusom od Amsterdama do Volendama, grada sa 25.000 stanovnika, malog slatkog ribarskog mjesta gdje ćeš moći iskusiti sve prave čari Nizozemske, jer osim vjetrenjača možeš probati jedno od njihovih tradicionalnih jela, ili ajmo bolje reći snack, kibling, ili ti nekako fish and chips, samo je ovo bakalar koji je ovako ispohan, dođe sa pomesom, sa salatom i još kad skombinirate čašu vina, kućeš bolje. Inače, mislim da nisam još nikad jeo bakalar i ovo je tako fino, mekano, topi se ustima, a kad režeš raspada se savršeno. Povratna karta autobusom je 10 eura i da, ako još neke uspomene želite zabilježiti, možete se slikati u njihovim narodnim nošnjama, ali to će vas koštati 20 eura za 2 slike.